Ministarstvo obrazovanja izradilo je dokument koji bi trebao olakšati provođenje nastave učiteljima, pomoći djeci s problemima u ponašanju, ali i zaštititi ostale učenike. Nacrt pravilnika o načinu i obliku provođenja odgojno-obrazovne potpore i stručnog tretmana učenika u riziku od sutra je na e-savjetovanju, a HRT prvi otkriva što se predlaže. Pravilnik ima kompliciran naziv, ali mu primjena takva ne bi trebala biti. Pomoć je i potpora učenicima s problemima u ponašanju. To je sigurno podrška i nastavniku, zato jer taj učenik ulazi u sustav podrške stručnog tretmana koji je na tri razine i koji onda na neki način predstavlja i prevenciju da se u razredu ili u školi općenito dođe do neprihvatljivog ponašanja od strane učenika koji te probleme su razvili ili su zapravo identificirani kao oni koji potencijalno mogu imati te probleme. Pravilnik propisuje uvjete, načine i oblike stručne potpore i tretmane, koji mogu biti redoviti, produženi ili intenzivni. Program potpore izrađuje razrednik, a program stručnog tretmana stručnjak za rad s učenicima s problemima u ponašanju. Pravilnik u zbornicama čekaju s nestrpljenjem. To bi trebali provoditi educirani ljudi koji znaju prepoznati probleme i kako se s njima nositi. Trebamo edukacije. Okay. Neki profesori kažu imamo edukacije na pretek. Imamo edukacije, ali pitanje je koliko su one kvalitetne i korisne. Pravilniku bi svakako trebalo uključiti postupanje u situacijama koje su urgentne. Znači, kako da u situaciji kad nastavnik ne može održati nastavu, kad su uvjeti takvi da ne može održati nastavu, da se reagira odmah. I još nekoliko zanimljivosti iz pravilnika. Ako stručni tretman podrazumijeva uključivanje učenika u specifične odgojno-obrazovne skupine namijenjene onima s problemima u ponašanju, tu odluku donosi učiteljsko vijeće. A ako roditelj ili skrbnik ne prihvaća stručni tretman, škola će obavijestiti Centar za socijalnu skrb. Novi pravilnik, nova pravila, a nadamo se i manje nasilja u školama.